Pozdrav! Nakon 14 dana vraćamo se na nogometne terene u Istri. Proći ćemo kroz rezultate i sažetke odigranih utakmica, a onda ćemo upoznati klub NK Marčana. Uživajte! S obzirom da prošlog tjedna nije bilo emisije Korner zbog uskršnje pauze, ostali smo dužni rezultate 20. kola 3. HNL Zapad. Bilo je to kolo s vrlo malo golova. NK Pomorac, NK Novigrad 1-0. Naprijed i Rudar podijelili su bodove 1-1, dok je otočni derbi pripao Krku rezultatom 2-3. Uljanik i Grobničan nisu uspjeli postići pogotke, a Vinodol je slavio u gostima kod Buja. Crikvenica je iznenadila porazom na svom terenu, bolja je bila momčad Nehaja 1:2. Zaključno, istarski derbi između Pazinke i Jadrana pripao je domaćinima koji su slavili s rezultatom 2:1. 21. kolo pokazalo je svu čar trećeligaškog nogometa. Tako ste u izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu mogli pratiti dvoboj Rudara i Cresa. Oslabljeni domaćin izgubio s 2:0, iako je u završnici utakmice imao nekoliko izglednih šansi. U Poreću se ovog vikenda odigrala zanimljiva utakmica u kojoj je odnedavni lider prvenstva slavio protiv Naprijed s visokih 6:0. Neha je na domaćem terenu bio bolji s 3:1 od petoplasiranog Novigrada, kojem je ovo drugi poraz u nizu. Vinodol i Pazinka podijelili su bodove rezultatom 1:1, isto kao i Grobničan i Crkvenica, na kojoj utakmici je palo čak 6 golova. Bio je to praznik nogometa i prava poslastica za sve ljubitelje 3. HNL Zapad. Domaćin Buje slavio je s 1:0 protiv Pomorca i tako zadržao 10. poziciju na tablici, a Krk je podbijevio Uljanik s 2:1 te se ovom pobjedom učvrstio na 6. mjestu. Pobjedom u Poreću te podjelom bodova između Grobničana i Crikvenice dobili smo sljedeći raspored na tablici. Jadran prvi s 48 bodova, slijedi Crikvenica s 44, a dva manje ima Grobničan. Pazinka je na 4. poziciji s 35, a jedan manje ima Novigrad. Slijedi Krk sa 33, pa Uljanik i Rudar s 20 bodova. Posljednji je Pomorac sa 16 bodova. Pilčić je zadržao prvu poziciju s 18 golova, kao i Ivetić drugu sa 15 golova. Mašić iz Crkvenice ima 11 golova, a slijede ga Buršić i Stjepčić s 10. Polako se približavamo završetku prvenstva, a pred nama je 22. kolo 3. HNL Zapad, koje je na rasporedu već ovu subotu. Drugo plasirana Crkvenica dočekuje Krk, dok će Pazinka na svom terenu ugostiti ekipu iz Buja. Odličnu utakmicu očekujemo u Novigradu, gostuje treća ekipa prvenstva, NK Grobničan. Naprijed i Vinodol igraju derbi začelja, a Fenjeraš Pomorac bodove će tražiti protiv Nehaja. Crek će nakon uspjeha u Labinu dočekati lidera prvenstva, a derbi sredine tablice igraju u Puli, NK Uljanik i NK Rudar iz Labina. 21. kolo 3. HNL Zapad otvaramo utakmicom između NK Buje i Pomorca, koja se igrala na gradskom stadionu u Bujama. Domaćin je u ovu utakmicu ušao s 2 poraza u nizu i to od Vinodola i Poreća, a Pomorac je na gostovanje došao nakon troboda u prošlom kolu protiv Novigrada. Utakmicu su bolje otvorili gosti, već u 8. minuti prva šansa. Dorčić je do lopte došao nakon slobodnog udarca, a dojam je kako je lopta i njega iznenadila, zbog čega je ipak nedostajalo malo koncentracije za završni udarac. Gosti su nastavili pritiskati, pa tako u 17. minuti bilježimo novu priliku. Ende se izvukao na ljevicu, snažno tukao, ali nedovoljno da bi ugrozio odličnog Milanovića. 5 minuta kasnije prijete domaćini. Damjanić je okomito krenuo prema vratima, pričekao s pravodobnim utrčavanjem Bojića, a ovaj u padu gađa sredinu gola. Spreman je na to bio Šestan.
Drugo poluvrijeme bolje su otvorili crno-zeleni. Igrala se 54. minuta kada Bojić pronalazi Perošu koji puca, ali ispriječio se Babić. U drugoj šansi, sa 16 metara, tukao je igrač s brojem 16, Manić Andreja, ali lak je to zadatak za Milanovića. U 62. minuti gol vrijedan 3 boda djeluje Stritara kojem je asistirao gostujući igrač Babić nakon ubačaja Peroše s lijeve strane. Buje je tako ovom pobjedom zacementiralo 10. poziciju na tablici s 23 boda, a Pomorac je dalje posljednji s 16. U idućem kolu domaćin ide u susjedni Pazin na noge Pazinki, dok će Fenjeraš na svom terenu dočekati Nehaj. Brodograditelji su nakon remija protiv Grobničana u prošlom kolu krenuli na put u goste na noge Krku. Domaćin je pak svladao susjedni otok Cres s visokih 2:3, pa je u ovu utakmicu ušao pun samopouzdanja. Bio je ovo dvoboj s pregrš prilika, a mi ćemo ju otvoriti šansom iz 9. minute. Jurešić se probio po boku i pucao s ruba kaznenog prostora, a lak je to plijen za Kraljevića. I kad ne može na jednoj strani, može na drugoj. Povratnika Hrvatske travnjake, Preočec Nikola, najbolje se snašao u gužvi i poentirao za vodstvo Uljanika. No, slavlje gostiju nije dugo trajalo. Samo 3 minute kasnije, neopreznost obrane kaznio je Josip Zec nebeskim skokom nakon odličnog ubačaja Jurešića. U 27. minuti mogao je Zec dovesti svoju ekipu u vodstvo, ali ponovno odlični Kraljević. Prvo poluvrijeme zaslužio još pokoji pljesak na tribinama igrališta Josip Uravić Pepi. Batelić je u 28. minuti mogao do novog vodstva gostiju, ali nedostajalo ipak malo preciznosti da bi se svladao Tanjića na golu domaćina. No, Batelić nije stao samo na ovoj šansi, pa je drugo poluvrijeme otvorio lobom domaćeg vratara. Centimetri su dijelili goste od novog zgoditka. I kad su svi mislili kako će ovo biti još jedna podjela bodova, Zec ulazi u kazneni prostor, odlično se gradi i koristi neopreznost gostujuće obrane, zbog čega glavni sudac utakmice, Meona Kaftonio, dosuđuje najstrožu kaznu. U takvoj situaciji Mikulica ne griješi. Konačnih Krk 2, Uljanik 1. Otočani iz Krka tako su stigli do svoje 10. pobjede, što ih je pozicioniralo na 6. mjestu tablice. 4 boda manje ima upravo Uljanik, koji će u idućem kolu dočekati zeleno-crne rudare za istarski nogometni klasik. Lijepa trećeligaška priča piše se ove sezone u Poreču. Jadran je napokon zagospodario vrhom tablice, a to im, kako pokazuju iz kola u kolo, zasigurno daje dodatni vjetar u leđa. U ovom je kolu tako nastradao NK Naprijed sa 6:0. Mirnih uvodnih 15 minuta utakmice prekinuto je odličnim zgoditkom Roberta Vizle nakon utrčavanja ispred obrambenog igrača u bijelom dresu. Za 2:0 povisio je Lepinjica 5 minuta kasnije okomitim ulaskom u golmanski prostor. Ništa nije mogao Cijani na vratima gostiju. Nisu domaći navijači stigli odmoriti ugrijane dlanove, a već smo zabilježili novi pogodak. Ivetić nakon nesebičnog dodavanja Perkovića povisuje na 3:0. U drugom poluvremenu pala su još 3 gola. Igrala se 67. minuta utakmice kada na scenu stupa Josip Hmura za njegov prvi pogodak na utakmici. Loše je reagirala gostujuća obrana, a crveni takav poklon ne propuštaju realizirati. Kapetan Sumić, autor je 5. pogotka za domaću momčad nakon sjajne dubinske lopte Jadranove obrane. Podsjetio je ovaj pogodak na staru talijansku taktiku kojom su često matirali protivnike u posljednjim minutama utakmice. Za konačnih Jadran 6, Naprijed 0, pobrinuo se Hmura svojim drugim pogotkom u sudačkoj nadoknadi nakon ubačaja iz kuta. Jadran je tako zadržao prvo mjesto na tablici i zbog kiksa svojih pratitelja zagospodario na samom vrhu. S druge strane, Naprijed je ovim porazom ostao na pretposljednjoj poziciji, pa će tako u idućem kolu igrati derbi Začelja protiv Vinodola.
Utakmice Rudara i Cresa često su utakmice u kojima nogomet pokazuje svu svoju čar. Domaćin je u ovu utakmicu ušao oslabljen izostankom nekoliko stožernih igrača, dok je Cres pokušao isprati gorak poraz nakon otočnog derbija protiv Krka u prošlom kolu. Utakmicu koju ste imali prilike pratiti uživo na našem YouTube kanalu bolje je otvorio domaćin. Blov Richard u 6. minuti izbija ispred gola gostiju, ali spreman je na to Paus Kunst. A kad ne zabijete takvu priliku, ponovno se dokaže ona stara poslovica. Jusufi u 14. minuti zabija za vodstvo kada neoprezni Malkić ne uspijeva zagraditi loptu na rubu kaznenog prostora. Mogli su gosti i do 2-0 15 minuta kasnije, ali Dizdarević Amel vidi igranje rukom bijele petnaestice. Tijek utakmice presudila je iduća situacija. Glavni sudac sudi prekršaj kapetana Kurtića na 25 metara. Tvrdili su domaćini da se radi o nepostojećem prekršaju, odnosno padu uslijed sklizanja, no Dizdarević je na takve navode samo odmahnuo rukom. Je li doista bio prekršaj ili ne, prosudite sami. I tko zna kako bi utakmica završila da upravo iz tog prekršaja Eurogol ne zabija Tarabokija. Same rašlje za sjajni zgoditak cereskog igrača. U drugom dijelu igrači Roberta Paliske ubacili su višu brzinu. Joker s klupe, Bilić Anton, tuče s 20 metara, a samo su milimetri falili za smanjenje vodstva. Pogledajte ovu ljepoticu još jednom. A da se ne bi stalo na kraj negodovanju s tribina, potrudio se linijski sudac kada je u 80. minuti dignuo zastavicu označivši zaleđe domaće ekipe. Protrčao Juričić u kaznenom prostoru i dodao na drugu stranu za zgoditak zeleno-crnih, ali gol je ovog puta poništen. Zaustavit ćemo u trenutku dodavanja, pa sami zaključite položaj gostujućih igrača. Rudar je tako ovim porazom ostao na 8. poziciji tablice s jednakim brojem bodova kao i puljski Uljanik s kojim se susreće u idućem kolu, dok je Cres s 22 boda trenutno na 11. mjestu. Iduće kolo, spomenuti Otočan, imat će težak zadatak protiv lidera prvenstva. Četvrtu ligu skupine Rijeka otvaramo derbijem kola između Rovinja i Velog Vrha. Minimalna pobjeda domaćina za velikih 3 boda. Lider prvenstva nastavlja pobjednički niz, ovog puta nastradao je Borac s 2-0. Pomišalj je s visokih 6:1 ispratio ekipu Lokomotiva, a Otočac je pokerom u mreži Klane upisao nove bodove. 7 golova također je palo i na utakmici posljednje ekipe prvenstva i Gospića, gosti su ipak dali jedan gol više i tako slavili na teškom gostovanju. Mladost iz Važane svoju je 5. poziciju na tablici opravdala pobjedom protiv Novalje rezultatom 3-1. Medulin nastavlja s odličnim igrama, zbog čega je zasluženo na prvom mjestu, a 5 bodova manje i jednu utakmicu manje ima Kraljevica. Otočac je na 3. mjestu s 35 bodova, a slijede ekipe Gospić, Mladost iz Važane, Rovinj i Veli Vrh. Borba između NK Borac, Novalje, Omišlja i Lokomotive vodi se s razlikom od samo 2 boda. Konačno, na zadnjem mjestu i dalje nema nikakvih promjena. Ove ćemo sezone, po svemu sudeći, najboljeg strelca tražiti u foto finišu prvenstva, budući da se trenutno čak 6 igrača nalazi u skupini od 8 do 11 golova. Ostović iz Otočca, Pičuljan iz Kraljevice te Šerbini iz Omišlja nalaze se na samom vrhu s 11 golova. U idućem 22. kolu 4. lige skupine Rijeka, Veli Vrh će dočekati Borac. Ove dvije ekipe dijeli jedan bod, pa možemo očekivati vrlo zanimljiv dvoboj. 6. plasirana ekipa Rovinja ide na noge Novalji, a Klana će ugostiti Fažansku Mladost. Lokomotiva će nove bodove tražiti protiv Halubijana, a derbi kola pripisujemo Gospiću i Otočcu. Završno, Kraljevica putuje u susjedstvo kod Omišlja. 20. kolo prve županijske nogometne lige otvoreno je prošlu srijedu 20. travnja utakmicom između Fontane i Mladosti, koju ste mogli pratiti uživo putem YouTube kanala Sempre Qui Streamsa. Očekivano, domaćin je opravdao ulogu favorita i uzeo 3 boda pokerom u mreži Mladosti iz Rovinjskog sela.
Žmin je također slavio, ali s 2 gola više nego Fontana i tako rezultatom 6:0 ispratio sa svog terena ekipu Jedinstvo Omladina. Lider prvenstva, ekipa Banjole, nije imala težak zadatak kod Istre iz Pule, pobjedivši s 0:3 i tako suvereno nastavila put k naslovu prvaka. U nedjelju 24. travnja odigrani su i ostali dvoboji. Potpičan Učka 72 ugostio je Iskru i odigrao 1:1. Smoljanci Sloboda su na svom terenu odigrali odličan dvoboj protiv Ližnjana, a bolji su u konačnici bili gosti rezultatom 0:2. Fenjeraš Montić dočekao je Rabac i svih iznenadio pobjedom od 4:1. Konačno, Istra i Stara i Vrsar pokazali su sjajnu ekipu, a 3 boda kući su ponijeli gosti. Banjole krupnim koracima grabi prema naslovu prvaka sa 53 boda. Prate ga Fontana i Ližnjan s 44, a na 4. mjestu slijedi Smoljanci Sloboda s 37. Bod manje ima Žminj, a 2 boda manje Iskra koja je zauzela 6. mjesto. Posljednje 3 momčadi su Potpičan Učka 72, Istra i Stara i Mundić. Na listi strjelaca se od prethodne emisije stanje nije mijenjalo. Prvo mjesto i dalje pripada Damjaniću i Žminja, a potom ga slijedi klupski kolega Žulić. Krasnići iz Iskre te Prenci iz Fontane vrebaju iz pozadine. U idućem kolu, koje je na rasporedu 30. travnja i 1. svibnja, čeka nas nekoliko odlučujućih dvoboja. Derbi igraju Ližnjan i Fontana. Naime, ove dvije ekipe drže drugo i treće mjesto, pa možemo reći kako vrlo vjerojatno o ovoj utakmici ovisi njihov konačni plasman u prvenstvu. Istra iz Pule dočekat će posljednju ekipu prvenstva Montić, a Mladost iz Rovinjskog Sela gorak poraz iz prošlog kola pokušat će isprati protiv Žminja. Jedinstvo Omladinac i Rabac ulaze u dvoboj vrlo motivirani u potrazi za novim bodovima, a Iskra će na svom terenu pobjedu tražiti protiv uvijek neugodne ekipe Smoljanci Sloboda. Potpičan ide na noge Vrsaru, dok će vodeća ekipa Banjole ugostiti Istru i Stara. U srijedu 20. travnja prenosili smo uživo susret 20. kola prve županijske nogometne lige između Fontane i Mladosti iz Rovinjskog Sela. Favorizirani domaćin nije ostao dužan gostima za izgubljene bodove u prvom dijelu prvenstva, pa je tako slavio s pokerom u mreži Mladosti. Popularni Majki već u 8. minuti dovodi svoju ekipu u vodstvo. Potpuno sam našao se u golmanovom prostoru, a takvu grešku gostujuće momčadi ovaj sjajni napadač ne propušta realizirati. 20 minuta kasnije, novi pogodak. Ovog puta precizan je bio Sardelin nakon što je ukrao loptu na rubu kaznenog prostora i lagano poentirao protiv nemoćnog Kazalca na vratima Mladosti. Drugo poluvrijeme bolje otvorila Fontana. Nakon što je plava trojka doslovno odgurnula Lukšića, predala je loptu Dodi koji majstorski iznuđuje prekršaj na rubu kaznenog prostora. Iz takve situacije došlo je do povećanja vodstva. Precizan je bio Ferenac u 76. minuti. Igrala se 83. minuta kada Prenc pogađa stativu nakon odlične dubinske lopte. Konačnih Fontana 4, Mladost 0 postavio je 3 minute kasnije Lukšić vrlo atraktivnim udarcem koji će s pravom ući u izbor za gol tjedna. U idućem kolu domaćina čeka težak ispit u derbiju protiv Ližnjana koji ima jednaki broj bodova i nalazi se na 3. mjestu. S druge strane, Mladost se okreće domaćem dvoboju protiv Žminja koji je u ovom kolu zabio najviše golova. Čak 6 protiv NK Jedinstvo Omladinac. Na Dumbrovi u Potpičnu sastali su se istoimeni nogometni klub i NK Iskra. Bio je tu susret 6. i 12. momčadi prvenstva, pa su gledatelji s pravom očekivali golijadu. No, upravo suprotno. Ekipe su igrale strpljivo i taktički čekale greške obrane, što se u konačnici pokazalo kao dobra taktika. Već na samom otvaranju, u prvoj minuti, šansa za Potpičan. Pincin je slabo zahvatio loptu, a takvu priliku ne propuštao braniti Jurkota na vratima gostiju.
15 minuta kasnije u glavnoj ulozi ovog puta golman domaćina Aničić Andrej. Paliska je u 29. minuti po hladnom vremenu ugrijao dlanove publike. Šut sa 16 metara ocijao je na spojnici gostujućih vrata. Samo 5 minuta kasnije ponovno je Zukić mogao dovesti svoju ekipu u vodstvo. No, kao i u prošloj prilici, niti sada Aničić nema milosti. Pred sami kraj prvog poluvremena vidjeli smo slavlje na domaćoj klupi. Erik Burul se najbolje snalazi u gužvi nakon ubačaja iz kuta i poentira za 1-0. Drugi dio utakmice obilježila je sporna situacija koju je u konačnici glavni sudac Čalić Mateo okarakterizirao kao prekršaj za najstrožu kaznu. Tražili su domaćini faul izvan kaznenog prostora, no arbitar u crnom smatrao je drugačije. Iz takve situacije konačnih potpičan Iskra 1-1 postavio je Šarević u 89. minuti. Ovime je potpičan ostao na 12. mjestu sa 14 bodova, dok su gosti zauzeli 6. mjesto s 35. Iduće kolo zeleno-bijele vodi na gostovanju u Vrsar, dok će Iskra odigrati tešku utakmicu protiv NK Smoljanci Sloboda. Ekipa Branka Novaka istrčala je u domaću utakmicu s nadom da će popraviti loš nastup u prošlom kolu kada su izgubili od Iskre rezultatom 2-0. S druge strane, Vrsar je u posljednjih 6 utakmica prije ove ostvario 1 poraz i 1 remi uz 4 pobjede, pa je s nadom priželjkivao nove bodove. Prvi pokušaj bilježimo u 16. minuti. Tukli su gosti s 20 metara, ali lopta nije značajno ugrozila domaća vrata. No, samo 6 minuta kasnije, Matošević dovodi svoju ekipu u vodstvo. Odličan okomiti ulazak u 16 metara, dupli pas sa suigračem i precizni udarac u kut gola bili su dovoljni da u konačnici osiguraju 3 boda. Prvi pokušaj domaćina vidjeli smo u 26. minuti. Mate Mrkonja precizno gađa u samu vratnicu, ali nedovoljno snažno da bi se ugrozilo Stipanova. Drugi dio utakmice otvaramo pokušajem Ciglara u 48. minuti. Malo je nedostalo za Eurogol, ali nešto se ipak pita i sjajnog Stipanova. Vrsar je mogao povećati vodstvo samo minutu kasnije kada Denis Bošnjak snažno tuče, ali ovog puta bolji je domaći vratar Arambašić Daren. Nova šansa za goste u 74. minuti. Pred sami kraj mogao je domaćin izjednačiti. Udovičić gađa pored gola i to je bilo sve na ovoj utakmici. Istra i Stara tako ostaje pretposljednja momčad s 12 bodova, a Vrsar svoj put nastavlja s 26. U idućem kolu domaćin će na teško gostovanje u Banjole, dok će gosti dočekati Potpičan. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog vikenda pokazala svoju čar. Atraktivnu i efikasnu igru pokazala je ekipa Štinjana pobjedivši Petroviju s visokih 6-0. S druge strane, tvrda utakmica odigrana je između Kašteli Labinci i Vodnjana. Puno prilika na obje strane, a u konačnici minimalna pobjeda domaćina. Umag i Buzet u dvoboj su ušli maksimalno ozbiljno, a boljom se ipak pokazala ekipa Umaga koja je slavila s rezultatom 3:1. Nedeljne utakmice otvaramo s 4 dvoboja. Puris je dočekao Brtonigla Nova Vas i izgubio rezultatom 2:3. A derbi kola odigrali su donedavni lider Arne Peruški i aktualni lider Dajla. S 2:1 slavio je domaćin i tako dodatno zakomplicirao utrku za naslov prvaka. Višnjan je ugostio Plomin, konačan rezultat 4:0. Konačno, Fenjeraš Valmandon otputovao je u goste kod pretposljednje ekipe Kanfanara i vratio se kući s 5 golova u svojoj mreži. Arne Peruški ponovno je vratio prvu poziciju. Trenutno je na vrhu skupina od 3 ekipe koje dijeli 4 boda. Kašteliro Labinci nalaze se na 4. mjestu s 36 bodova, a 3 manje ima ekipa iz Višnjana. Sredinu tablice čine momčadi Buzeta, Vodnjana, Brtonigla Nova Vas, Štinjana i Purisa. Posljednja ekipa je i dalje Valmandon sa 13 bodova. Brombara predvodi vrh liste strijelaca, a slijedi ga Banko, Jašarević i Matošević. Kruškić i Modrušan se već iduće kola mogu priključiti samom vrhu.
21. kolo druge županijske nogometne lige otvorit će dva dvoboja. Brtonigla Nova Vas i Arne Peruški, te Vodnjan i Puris. Idući dan, Dajla će nakon teškog gostovanja dočekati raspoloženi Štinjan, a Plomin će bodove tražiti u utakmici protiv Kanfanara. Derbi kola pripada Buzetu i Višnjanu, a zanimljivu utakmicu također očekujemo i od Umaga i Petrovije. Zadnji dvoboj, onaj između Valbandona i Kaštelije Labinci, pokazat će hoće li domaćin izaći iz crnog niza. 15. kolo, treće, ŽNL skupine Sjever, otvoreno je dvobojem prve i posljednje momčadi prvenstva. Bolji je bio lider s malo nogometnih 10-1. NK Grožnjan Oprtalj je dočekao Galeb i slavio s 2-0, a istim rezultatom bolja bila Vižinada protiv Livade. Marušići i Momjan odigrali su odličnu utakmicu, a gosti su na kraju ipak stigli do sva tri boda. Utakmica sa Vudrije i Babići je odgođena zbog smrtnog slučaja. NK Dinamo i NK Vižinada vode mrtvu trku za sami vrh tablice. Do kraja prvenstva ostaje nam još nekoliko kola, pa će biti zanimljivo pratiti tko će biti prvak treće ŽNL skupine Sjever. Momjan je na trećem mjestu, a Babići na četvrtom s 9 bodova manje. Sredina tablice pripada NK Marušići, Grožnjan Oprtalj i Livade. Spomenute ekipe dijele samo 2 boda. Zadnja Mojela je u dosadašnjem dijelu prvenstva upisala samo 3 boda i tako zadržala posljednju poziciju na tablici. Listu strijelaca predvode Ritoša iz NK Vižinada te Vidaković iz Dinama s 14 golova. Na drugom mjestu nalaze se Nesim iz Galeba te Ragač iz NK Mojela. Iduće kolo otvara Galeb na svom terenu protiv Savudrije. Slijedi dvoboj Momjana i Vižinade te Babići i Dinamo. Time će dakle prve 4 ekipe na tablici odigrati međusobne utakmice. Mojela dočekuje Marušići, a Livade Grožnjan Oprtalj. 18. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug ponudilo je dvoboj za sami vrh tablice. U Marčani su se susreli istoimeni nogometni klub i Peroj, a domaćin je slavio s rezultatom 2-1 i tako napravio veliki korak k naslovu prvaka. Istim rezultatom Raša je svladala Cement, dok je Polet petardom ispratio Šišan sa svog terena. Utakmica Valdebeka i Galežane odigrana je u nedjelju kao posljednja utakmica kola, a bolja je bila pulska ekipa s rezultatom 3-1. Na tablici Marčana drži vrh s 38 bodova, a slijedi ga Peroj s 8 manje. Galežana ima 26 bodova, a u stopu prate Manja Dvorci s 2 manje. Posljednje 3 ekipe su Valdebek, Barban i Šišan. Perojski Vučetić je usamljen na vrhu tablice, a slijedi ga Mulavić iz Raše. Dragešić iz Marčane ima 11 golova na kontu, a potom slijedi skupina od 4 igrača s 9 golova. 19. kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug rezervirano je za nekoliko vrlo zanimljivih dvoboja. Posljednji Šišan dočekat će Rašu, a drugoplasirani Peroj pred posljednju ekipu Barban. Treća ekipa prvenstva i lider prvenstva odigrat će derbi kola. Konačno, Cement i Valdebek igraju za 7. mjesto na tablici. Marčana je već bila, mislima, u naslovu prvaka. No, oprezni trener Kostić Goran stao je na loptu i zahtijevao od svojih igrača maksimalnu ozbiljnost u utakmici sezone. S druge strane, Peroj je u derbi vrha tablice ušao s najjačim sastavom i brojnom podrškom na tribinama. Prvu šansu na utakmici pripisujemo mladom napadaču Luki Topiću. Udarac s ruba kaznenog prostora, ali spreman je na to vuzem na vratima Peroja. Gosti su do prilike čekali samo 9 minuta. Marković je došao do lopte nakon gužve u 16-tercu, ali nije uspio ugroziti vrata crvenih. U sudačkoj nadoknadi prvog dijela mogli su domaćini do vodstva. Vazgeć dodaje za Agaja, a ovaj u stilu europskih napadača lobom pokušava prevariti vuzema. Parada gostujućeg vratara spričava izgledan zgoditak.
drugi dio pokazao je svu čar niželigaških derbija. Po hladnom i kišovitom vremenu igrala se 52. minuta utakmice kada zadnji pas Vazgeća izbacuje cijelu liniju Peroja, lopta dolazi do Dragešića koji prizemnom loptom pronalazi Topića sa Marčana 1, Peroj 0. No, gosti se uskoro vraćaju. Najbolji strijelac prvenstva, Nikola Vučetić, dolazi do novog pogotka efektnim udarcem lijevom nogom u 75. minuti. Kostić je u napad postavio već pomalo zaboravljenog Ivana Gortana i tako zatvorio usta i najžešćim kritičarima. Ovaj mu se odužio golom u samom finišu utakmice i tako stavio točku na i Marčanskom putu u višu ligu. Dopadljivu utakmicu ponovno je odigrao Vazgeć koji je u ovoj situaciji upisao asistenciju. Da derbi vrha tablice ne bi stao samo na sjajnim akcijama, golovima i bakljama, pobrinuo se igrač Peroja u sudačkoj nadoknadi kada je dobio drugi žuti karton i tako trajno napustio igru. Bili su to minute nemilih scena, a kao razlog isključenja u zapisniku je navedeno psovanje i pljuvanje pomoćnog suca. Zadnju šansu na utakmici imao je Vučerić u samom finišu, no ponovno je odličnu intervenciju imao domaći golman i tako jesenske prvake doveo na korak do naslova prvaka pobjedom 2:1. Vidjeli smo tako zaista odličnu utakmicu koja se po ničemu nije razlikovala od onih derbija višeg nogometnog ranga. Mirnije glave bili su domaćini i tako došli na 8 bodova prednosti ispred Peroja. Hoće li Marčanci uspjeti sačuvati prednost u iduća 4 kola ili će Peroj nadoknaditi bodovni zaostatak, izvijestit ćemo vas u nekoj od narednih emisija Kornera. Simbol tradicije u mjestu nedaleko Pule, nogometni klub Marčana, živi ove sezone svoje najljepše snove. Za ljubitelje nogometa, a i nas koji do sada nismo imali doticaj s ovim klubom, treba spomenuti kako smo pripreme za emisiju počeli snimanjem derbija 3. županijske nogometne lige skupine Jug. Igrala se tako utakmica koja je unatoč jakoj kiši i hladnoći okupila veliki broj gledatelja. Golova, akcija, žutih i crvenih kartona, baklji naguravanja i slavlja nije nedostajalo, a upravo je to ono što krasi ove lokalne derbije. Vratimo se malo u povijest kako bismo vam približili neke zanimljive činjenice. Te 1946. godine prvu balotu donio u Marčanu veliki entuzijast Đildo Bujić, koji je ujedno bio i prvi predsjednik te osnovao nogometni klub Radnik. Iste godine prva utakmica protiv tada jake ekipe Jugoslavenske ratne mornarice iz Pule. Svima znani Petar Vitasović Pjerica, popularno nazvani Amerikan, nosio je tih godina seniorsku ekipu, pa u konačnici postao i prvi trener. Svoje velike uspjehe ovaj maleni, ali nadaleko poznati klub upisuje 1986. godine, prilikom obilježavanja 40. godišnjice kluba, kada je ponovljeno prvo mjesto u regionalnoj ligi, istarskoj skupini u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Redali su se dalje u povijesti ovog kluba, nastupi u regionalnoj ligi, a nešto stariji sjetit će se i da je Marčana osvojila tadašnji kup Doma mladosti. Zadnji nastupi van granica Istre upisani su u sezoni 1994-95. i od tad se Marčana natjecala u svim županijskim ligama Istarske županije. Krajem 2020. godine te početkom 2021. Marčana je proživljavala možda i najteže trenutke u svojoj dugogodišnjoj povijesti, te je klubu, možemo reći, preko noći prijetilo gašenje i odustajanje od daljnjih natjecanja. U ožujku 2021. klub je doslovno u zadnji tren preuzela mlada uprava, a dopredsjednik kluba se za potrebe ove emisije osvrnuo na crne, ali i svijetle trenutke.
Nama je Matija Pinezić, dopredsjednik i igrač NK Marčane. Matija, ti si od malih nogu u ovom klubu, danas si u nekoj novoj funkciji, ne samo kao igrač, pa evo daj nam dojmove malo o sebi i o današnjoj situaciji u tvojem rodnom klubu. Da, evo sad sam i dopredsjednik. Mi smo se kao mlađa ekipa skupili, David Bačac je preuzeo ulogu predsjednika, ja dopredsjednik, formirali smo upravu. Na proljeće 2021. Marčana, znači postoji 76 godina, nikad nije bila u goroj situaciji nego šta je bila tada i bilo je vrijeme da mi mladi to preuzmemo i počeli smo raditi. Niko nema interesa, sve to iz ljubavi prema klubu, tako da pokušat ćemo Marčanu vratiti na neko respektabilno mjesto. Da, gdje ona zasluži, da, s takvom tradicijom. Ovu sezonu sad isto čestitam na velikom uspjehu, niste još prvaci, djelala ste teorija, ali na putu ste da uđete u drugu županijsku. Još jedan bod nam fali da matematički osiguramo taj ulazak u drugu županijsku i onda bi to trebalo biti neka stabilna situacija u klubu. Ajmo se dotaknuti i omladinskog pogona, jer za vaše ambicije u budućnosti potreban je omladinski pogon. Da li imate ideje i na koje dijelove u pogonu želite neki naglasak dati? Da, Marčana je bila poznata isto u prošlosti po jakoj omladinskoj školi. Uvijek smo imali jake pionire i juniore i ja sam isto tu od 11. godine. Znači, u biti tu na području općine Marčane na našem igralištu djeluje škola Mandalena, škola nogometna Mandalena, da. I on je zaseban klub, znači nema veze sa NK Marčanom, ali mi s njima dobro. Mi s klubom uopće ni one. Da. Mi s njima surađujemo, evo i pomogli smo im lani u organizaciji Coca-Cola Kupa i svi su bili zadovoljni, ti dečki i roditelji. Tako da vidimo se, sad ćemo probati organizirati se da osnujemo juniore. Ne znam, moramo sjesti sa općinom malo i sa sportskom udrugom općine Marčana, tako da ćemo sad raditi na tom projektu organizacije juniora i da ih uključimo u natjecateljsku ligu. Znači, ako govorimo sad o juniorima, vi u budućnosti svoje uspjehe želite šta više mladih dečki juniora priključiti seniorskoj ekipi i da nekako, koliko ja znam i koliko sam upoznat, Marčana je uvijek temeljila na domaćim igračima svoju politiku i s njima je dolazila do vrha. Sada također imate velik broj domaćih igrača. Tako je, da. Imamo dosta velik broj domaćih igrača, znači to je sad u zadnje vrijeme se podiglo, još imamo naznake da će doći još neki mladi, dobri perspektivni igrači, tako da evo tu je i Ivan Gortan još uz klub, sad je priključio se protiv Peroja i zabio je za pobjedu, znači to je nemoguće, ono, ušao, zabio za 2-1 i izašao van. Nekako ispisao opet neku novu povijest. Nakon 6 godina, svaka čast. Čestitke Ivanu. Da. Vama je općina Marčana glavni sponzor kluba i ona vam donosi, možemo reći, sav financijski dio klubu. Kako ste zadovoljni s tom stranom? Evo sad je općina Marčana stavila u proračun navodnjavanje. Tako da bi to trebalo isto pomalo krenuti, ali mi želimo potpunu rekonstrukciju igrališta. Isto ćemo se prijaviti ili ćemo sugerirati općini Marčana da se prijavi na projekt revitalizacije tih sportskih igrališta. To će biti objavljen natječaj od Ministarstva sporta i turizma. Recimo tamo na drugoj strani imamo isto prostor za, ne znam, igralište pomoćno. Pomoćno igralište, da. To bi bilo jako bitno da se rastereti glavni teren. Da, neka umjetna trava i tako imamo neke vizije. Ajde, možemo reći da smo se mi ove sezone uklopili u taj proračun koji smo dobili od općine Marčana i od sportske zajednice, sportske udruge. Tako da, ajde, dobro klapamo u tome, no moram isto istaknuti da imamo dosta pravnih i fizičkih osoba koje nam doniraju isto neka sredstva. Sljedeće godine za ulazak, znači, u višu ligu morat će biti predviđena veća sredstva i još ako imamo tu ideju o osnivanju juniora, tako da bit će i više utakmica i više putovanja, liga je veća, to je sve gore, daj Laumak sjever. Da. Sljedeću sezonu, da li te vidimo samo kao dopredsjednika ili ćeš se okušati u drugoj županijskoj ligi ako bude zdravlja? Ne znam, mislim da je vrijeme, a vidit ćemo kako. Mislim, trenirat ću sigurno s dečkima,
pa ako bude nekad potrebe da se skinem kao Ico, da uđem i odlučim. Želje će biti sigurno, ali dobro, o tom potom vidit ćemo. Sretno tebi da. I cijeloj ekipi u vašim idejama i da ostvarite sve što ste zamislili. Eto. I vidimo se sljedeću sezonu u drugoj županijskoj, a ovu odradite do kraja maksimalno. Hvala vam na tome. Kako su teški trenuci u povijesti kluba utjecali na omladinski pogon, sadašnja uprava čini sve kako bi se isti ponovno aktivirao. Ne kriju čelni ljudi kluba svoje seniorske ambicije, ali istovremeno znaju da bez mladih naraštaja ova priča može tek kratko trajati. Zato je pred njima poseban cilj, a to je osnivanje juniorske kategorije koja bi okupljala dječake sa područja općine Marčana. Za našu emisiju svoju izjavu dao je jedan senior, a kako on vidi svoje trenutke karijere, poslušajte u nastavku. S nama je Filip Čalić, igrač NK Marčane. Evo Filipe, drago nam je što si tu s nama, ti si domaći igrač koji je od koliko godina tu u ovom klubu? Pa znači od svoje 11. godine u biti, od prve kategorije, od pionira, prošao sam i juniore, odigrao jednu sezonu seniorima, otišao sam na 2 godine u Pomorac iz Krnice. I vratio sam se u Marčanu, tu sam već znači 5 sezona. Evo, izabrali smo pravu osobu pošto si prošao sve sa klubom u životu. Ovo je sad povijesan uspjeh za vas, niste još službeno prvaci, ali ako sve bude kako treba biti ćete dojam o derbiju i dojam o ovom uspjehu. Pa znači izrazito mi je drago da smo dogurali do tu. Stvarno i navijači, uprava, svi simpatizeri kluba su vjerovali u nas od prvoga kola i pružili nam neizmjernu podršku. Drago mi je znači da smo opravdali njihova očekivanja. Evo, presretni smo tijeli nas korak do prvaka. Ako se ne varam, matematički jedan bod nam je dovoljan da osiguramo naslov. To ćemo se potruditi već i ovog vikenda. Kako je bilo u nedjelju protiv Peroja, utakmica, pobjednički gol, znamo ko je zabio, kako ste vi u slačionici to doživjeli? Znači, a i u terenu? Pa vidjeli ste sami po snimkama u terenu, nastala opća ludnica na klupi, na terenu, vani, među našim simpatizerima i navijačima. Šteta da je bio taj pljusak u biti koji je malo raštrkao ekipu, ali baš vatreno. Ne. To je doneslo neku opet čar, opet malo je ljudima zasmetalo za gledanje, ali opet donese. Nama je u biti dalo još i više motiva, nekako te motivira sva ta atmosfera. Ti si tu domaći igrač, vas je pretežito, ste tu sa područja Marčane, ali imate i nekih igrača koji su došli iz područja Pule. Kako su se oni uklopili, da li su se oni uklopili u ovu klapu kao vi Marčanci tu? Da, znači nas je u odnosu na prošlu sezonu, ostali smo više manje jedna te ista ekipa, mi domaći igrači. I došlo je par igrača iz Pule sa strane, inicijativom trenera Kostića, neki su samo inicijativno došli i uklopili su se fantastično. Od prvoga dana su, što se tiče s naše strane, bili jako dobrodošli. I evo, nadam se da se i oni osjećaju tako kao i mi. Mi smo osjetili taj dojam da su svi igrači, da se osjećaju kao doma i da djelujete i nedjelju i danas tu na treningu kao klapa. Čestitke ti na vašem uspjehu u ovoj sezoni, u budućnosti isto, kako i sa uspjesima na tablici, tako i sa zdravljem. I evo, uživaj sa svojom ekipom sada na ajmo reći, treningu koji je više kao fešta, jer ipak zaslužili ste da to proslavite. Je, vrijeme da se odmorimo 3 kola. Sretno. Hvala. Kada govorimo o infrastrukturi, NK Marčana trenira i igra službene utakmice na svom igralištu u Marčani. Prvotno igralište izgrađeno je dobrovoljnim radom i prilozima koje su dali mještani zaposleni u istarskim ugljenokopima Raša. U ljeto 2021. pristupljeno je obnovi službenih prostorija i slačionica uz pomoć Nogometnog saveza Županije Istarske. Velika želja u nadolazećem razdoblju je postavljanje navodnjavanja nogometnog igrališta te izgradnja pomoćnog terena sa umjetnom travom, za što se u klubu nadaju pomoći općine Marčana. Sve navedeno i jasno upućuje na zaključak da ne nedostaje vizije u ovom klubu, a sve se, kako kažu, radi isključivo u interesu podizanja svijesti o važnosti sporta i zajednice u cjelini, što je po nama za svaku pohvalu. Sezona je ovo i snova za Marčance. Prvim pratiteljima bježe 8 bodova.
pa je sve izglednije da će dogodine svojim ambicioznim planovima dodati pokoju kvačicu u kategoriju ispunjenih obećanja. Kvalificiranju u višu ligu ovoj bi sredini puno značilo, posebno znajući da se na utakmicama skupe sve kategorije mještana, od onih najmlađih do onih koji su u prošloj državi trčali ovim travnjacima. S nama je trener NK Marčane Goran Kostić, čestitke na dosadašnjem uspjehu u ovoj sezoni. Niste još prvaci, ali samo nekakva teorija vas dijeli od toga da podignete pehar, pa evo čestitke i recite nam svoje dojmove o dosadašnjem dijelu i vašem radu tu u NK Marčani. Pa dobro, najprije hvala što ste došli, što pratite naš klub. Što se tiče prvenstva, imamo još 3 kola do kraja. Teoretski nam treba još jedan bod, niko u klubu uopće ne sumnje da mi nećemo biti prvaci. Nekako na početku sezone nam je bio cilj da pokušamo u 2 godine izboriti viši rang. Međutim, evo, mi smo malo bili brži i uspjeli smo u prvoj godini napraviti ono što smo planirali u 2 godine. Vi ste trenirali niz ekipa po županijskim ligama, prva, druga, treća. Dajte nam neki onako svoj dojam o razlici prve, druge i treće. Di je najveća razlika? Da li između druge i treće, prve i druge? Pa ne znam, ja sam trenirao, većinu sam bio u omladinskom pogonu NK Uljanika. Međutim, ja sam u seniorskom nogometu, ovo mi je druga sezona, znači vodio sam samo prošle godine Ližnjan, drugu županijsku nisam vodio, ali imam priliku do godine voditi drugu županijsku. Što se tiče kvalitete nogometa, ja sam se iznenadio kvalitetom igranja igrača u trećoj ligi. Mogu reći da u svakoj ekipi ima dosta dobrih igrača i očekivao sam da će biti puno lakše nego što je bilo. Tu su jako dobre ekipe i Peroj, i Crme Koromačno, Raša, Galižana, vrlo mlada ekipa, perspektivna, dobra ekipa. Prvenstvo je dosta kratko, 10 ekipa, svaki kiks, ako kiksa se osjeti. Mi smo, ja mislim, od drugog kola zasjeli na prvo mjesto, evo i do sad smo na prvom mjestu, ali puno mi je stresnija sezona ovdje u Marčani nego što mi je bilo u Ližnjanu. Kako vi trenirate? Ipak je treća županijska, prva županijska, druga, ipak su neke razlike u nivou, pa... Pa mi treniramo, znači, u prvoj županijskoj tijekom priprema smo imali 5 aktivnosti. Ovdje je treća županijska, postoje leteće izmjene, tu smo stavili na tjedno 4 aktivnosti, znači 3 treninga i utakmica vikendom. Kako vi koristite te izmjene, malo zanimljivo za gledatelje, pošto je to jedina liga gdje su leteće izmjene, pa... Što se tiče tih letećih izmjena, meni je trebalo da se naviknem. Ja sam to slabo koristio, ali takav su pravila za tu ligu. Moj prijedlog da može ostati te leteće izmjene, ali ja bi to ograničio u 3 navrata, recimo po poluvremenu. Jer ovako se zna desiti da zadnjih 10 minuta, svaka minuta, 2 se radi leteće izmjene i mislim da to nije korektno prema bilo kome, ali opet ako to ne koristiš, onda znači da jednostavno se nisi prilagodio. Pratite li drugu županijsku i di se vidite s ovim kadrom, recimo u toj drugoj županijskoj? Pa pratim dosta sve te lige, treću, drugu, prvu županijsku, jer to ima i svoje draže. Do godine kad uđemo u ovu ligu, mi ćemo pojačati rad, znači krenut ćemo na 5 aktivnosti tjedno tog priprema, kad počne prvenstvo 4. Mi smo svjesni da postoji razlika između liga, ali ja vjerujem svojim dečkima i mislim da s ovim kadrom mi možemo bez problema biti u sredini tablice, jer stvarno posjedujemo kvalitetu, imamo igrače koji su igrali više rangove, znači prvu županijsku. Jako smo dobra ekipa, škvadra, družimo se i mislim da za Marčanu nema straha. Nama, mi smo svi u nogometu zato što volimo nogomet. I ja šta mogu dobiti od nogometa, ja sad dobijam u NK Marčani. Meni je tu jako lijepo, sredina je fantastična, ljudi u Marčani jako vole klub, to je neizmjerna ljubav, to ja još nisam doživio. I ja sve što mogu dobiti od nogometa kao trener,
jer nemam baš nikakve ambicije da bi ću voditi nešto više, ja dobivam u NK Marčane. Evo, drago nam je da smo ovako emotivan iskaz i dojam dobili od vas i želimo vam sreću da do kraja sezone ipak svaku utakmicu pobijedite, jer je to cilj u sportu, i da sljedeće sezone sa svojom ekipom odete isto na visoko mjesto u tablici u drugoj županijskoj. I još jednom čestitke na tome što ste prvaci, iako ćemo dati onu malu teoretsku šansu i vašim najvećim kandidatima. Ma nema ni teoretsku šansu, jer mi u tri kola ćemo sigurno biti prvaci, ali hvala na čestitkama i evo, moram pohvaliti organizacijski klub, jer ovo što dečki rade, ova mlada uprava, to se zna svako ko šta radi i to je baš klub za višu razinu, jer ti dečki stvarno svi su volonteri, svi žele, svi vole Marčanu, i evo, to je neka nagrada, ulazak u viši rang za sve nas. Ja sam neizmjerno sretan, već dva dana emocije me, jednostavno sam sretan po cijele dane. I zato ovo nije samo još jedna kratka priča o uspjehu kluba. Ovo je priča u kojoj je vjera u sebe glavni okidač koji će dati odgovor na pitanje ne hoće li se, nego kada ugledati svjetlo na kraju tunela. Pogreške iz nekih prošlih vremena sada su iza ovog kluba, a ciljevi popločani dobrim namjerama i realnim projektima. I upravo to daje nadu da ćemo crvene dresove aktivno pratiti i u nekim idućim, vjerujemo, za klub sretnijim vremenima. Za kraj, ekipa iz Marčane izrazila je želju pokazati svoje pjevačke sposobnosti prigodnom pjesmom. Samo jednu želju imam, moj život te ludi, da Marčana prvak bude, selo nek poludi. Dragi gledatelji, upoznali smo novi klub te tako stigli do kraja još jedne epizode. Nemojte zaboraviti glasati za gol kola te lajkati i šerati našu stranicu. Vidimo se u novoj emisiji.